o ekovožnji. Evo Ante i Kristine s Markom, koji je rođen prije 3 dana. Ne mogu dočekati da ga pokažu njegovim starijim sestrama. Ante je ekovozač, čime smanjuje potrošnju goriva i emisiju ugljika. Redovito provjerava tlak u gumama, zato što zna da slabije napuhane gume utječu na veću potrošnju goriva. Ante vozi optimalno, ubrzava polagano i brzo prebacuje u više brzine, kako bi izbjegao ubrzanje motora koji tako troši 20% više goriva. Kada se zaustavlja na dulje od 20 sekundi, čak i ugasi motor. Danas mu nije trebao krovni prtljažnik, pa ga je skinuo s automobila. Sada mu je automobil aerodinamičan i troši manje goriva. Kada je nakon poroda Kristina bila u bolnici, Ante je automobil odvezao na pregled u Renault servis. To je ispravno. Ante zna da slabije održavano vozilo troši više goriva. Kada imate više djece poput njega, vrlo je važno smanjiti troškove vozila. Ante je 30-godišnji opušteni otac koji brine o okolišu. On zna da to što je ekovozač znači da se brine za svoju obitelj i automobil. Zahvaljujući Renault servisu, Ante je potpuno miran svakoga dana, zbog čega slobodno može razmišljati o mnogo važnijim pitanjima, poput kako se zvao kapetan Kuka prije nego što je izgubio ruku. I vi se također možete osloniti na Renault servis, kako biste bili bezbrižni poput Ante, Kristine i Marka. Kako biste dobili još savjeta ili razmišljali o drugim strastvenim temama, posjetite Moj Renault HR.